Pozdrav šestaši! U ovoj video lekciji iz informatike obilježit ćemo dan škole, samo ove godine na malo drugačiji način, ali će kao i svake godine biti sviranja, pjevanja i recitiranja. U ovoj video lekciji, osim ovih odgojno-obrazovnih ishoda iz informatike, ostvarit ćemo i nekoliko odgojno-obrazovnih ishoda iz likovne i glazbene kulture. Kroz lekciju ćemo ostvariti i ova očekivanja međupredmetnih tema. A tijekom lekcije vi ćete ostvariti ovdje navedene ishode aktivnosti. Svi se veselimo nenastavnom danu i školskoj zabavi. A kako to ne bi izostalo i ove školske godine, zabavu ćemo organizirati u online okruženju. Koristeći se jednostavnim web alatom za snimanjem zvuka, vi koji znate svirati, odsvirajte nam jednu glazbenu točku. Vi koji lijepo pjevate, otpjevajte nam jednu pjesmu. A svi ostali izrecitirajte jednu recitaciju i sve to lijepo snimite, a snimku pospremite na računalo. Za snimanje zvuka koristit ćemo se jednostavnim web alatom koji se zove Online Voice Recorder, koji možete otvoriti ako u adresnu traku mrežnog preglednika upišete ovu URL adresu. U adresnu traku smo upisali URL adresu te otvorili Online Voice Recorder, koji je jednostavan web alat za kojeg nije potrebna prijava. Snimanje je također vrlo jednostavno. Kada ga otvorite, jednostavnim klikom na mikrofon započinje vaše snimanje. Naravno, vi ćete pripremiti prije toga koju ćete pjesmu pjevati, što ćete svirati ili što ćete recitirati. Kada završite, jednostavno zaustavite snimanje te možete poslušati svoj zvučni zapis. Na mikrofon započinje vaše snimanje. Ako vam se ne sviđa snimka, jednostavno je možete izbrisati te ponoviti postupak, a ako vam se snimka sviđa, kliknite na Save. Te pospremite na vaše računalo, na odgovarajuće mjesto, vašu zvučnu datoteku. Ta vaša zvučna datoteka se sprema u MP3 formatu i kliknete Spremi. Snimili smo i spremili zvučnu datoteku, a sada ćemo izraditi najavu vaše točke jednostavnim web alatom Poster My Wall, kako bi vaš nastup bio zanimljiviji publici. Sada zaustavite video i prepišite ovu URL adresu u adresnu traku mrežnog preglednika, te pritisnite tipku Enter. Potom kliknite na Student Login, pa upišite SZZ Dan škole kao Class Project Name. Uzeli smo prethodnu URL adresu u adresnu traku, te nam se otvorio Poster My Wall. Rekli smo da trebamo kliknuti na Student Login, pa potom upisati Project Name. Naš Project Name je veliko S, malo Z, veliko Z, veliko dan, škole. Te ćemo kliknuti na Login. Kada smo se prijavili, možemo kliknuti na Create a Design. Mjesto gdje mi trebamo odabrati vrstu dizajna. Kako ćemo mi pjevati, onda bi nam bilo prigodno da nam se imamo neki video, a iza njega da ide pjesma, pa kao što vidite ovdje imate 4 različite dimenzije videa, pa jednostavno kad odaberete koju želite, kliknete na nju. Te će nam se otvoriti ovaj prozorčić gdje možemo birati želimo li video prenijeti sa našeg računala, želimo li da nam se samo izmjenjuju ove boje koje mi možemo tu odabrati, ili da nam se izmjenjuje ovako nekakav prijelaz boja. A možemo i kratke videe potražiti preko tražilice gdje trebamo upisati pojam koji tražimo. Vi upišite pojam koji će biti povezan sa vašom pjesmom. Ja ću sada upisati Sky
te kliknuti Search. Ponuđeni video zapisi koje ja mogu koristiti, koje mogu odabrati, a mogu i pregledati jednostavno ako dovedem strelicu miša do njega, počinje se nešto događati. Evo, ja ću odabrati ovaj, te ću ovdje kliknuti Add video. Video mi se umetnuo na mjesto gdje ćemo mi sada uređivati naš dizajn. Naravno, mogu ga proširiti. Ovdje, kao što vidite, mogu dodati tekst, te odabrati neki od ovih ovdje ponuđenih tekstova. Ovdje možete jednostavno upisati svoj tekst. I kliknemo dodaj tekst. Tekst naravno možemo smjestiti gdje želimo. Možemo odabrati i neku pozadinu. Pa možemo ovdje birati koju ćemo pozadine, možemo birati neke boje. Recimo da to izgleda tako, možemo dodati neke oblike. Ovdje bi bilo prigodno da nađemo neku i dodaj oblik. Znači sada nam je oblik tu, možemo ga okrenuti, možemo ga malo dodati, opet možemo dodati ko nam to nastupa. Pa opet možemo to negdje ovako tu dodati. Ovo je ovdje alata, možemo dodavati i slike. A ono što bi nama bilo zanimljivo bi bilo da dodamo naš audio zapis, odnosno vašu pjesmu, svirku ili recitaciju koju ste snimili. Pa ćemo mi kliknuti Add from my audio i ovdje ćete odabrati opciju Upload audio clips, te pronaći svoju zvučnu, kliknuti na nju i otvori. I sačekati dok nam se uploada na vaš dizajn. Možete isprobati kako će to sve skupa izgledati. Klikom na ovu vaše snimanje. Naravno, vi ćete se sviđa, možete ga ispremiti na svoje računalo preko downloada. Kao što vidite ovdje, možete ga spremiti u MP4 formatu, te kliknete na download i sačekate dok vam se pripremi vaš video zapis. Otvori prozorčić gdje možete odabrati mjesto gdje ćete pospremiti datoteku tejoj i dodijeliti ime. Kao što vidite, u MP4 formatu je, te odaberemo naredbu spremi. Vaš zadatak je snimiti i spremiti zvučni zapis svoje izvedbe, svirke, pjesme ili recitacije, izraditi video za prikladnu najavu svoje izvedbe, te umetnuti snimku svoje izvedbe u video najavu. Za najavu i izvedbu vaših nastupa u online okruženju koristit ćemo Padlet ploču, jer je jednostavna za objavu vaših nastupa, ali i preslušavanje nastupa drugih učenika. Otvorite Padlet ploču na ovoj poveznici ili na ovom QR kodu. Upisali smo URL adresu Padlet ploče i ona nam se otvorila. Padlet ploča je vrlo jednostavna za korištenje. Kako bi vi umetnuli svoj nastup, jednostavno ćete kliknuti na ovaj plusić, te ćemo odabrati naredbu Upload. Ako želite, ovdje možete upisati i ime, ali i ne morate. Kliknuti na ovu alat za prijenos vaše datoteke, te ćemo odabrati opciju Pick File, te ćemo pronaći naš dan škole i sačekati da nam se uploada.
želite poslušati kako izgleda, odnosno i čuje se vaš nastup, možete jednostavno odabrati, kliknuti na njega te pokrenuti nastup, a možete i povećati preko cijelog ekrana. Na mikrofon za ili kada pokrenemo da nam se otvori preko cijelog ekrana, otvori nam se u novoj kartici, pa kao nakon što poslušate karticu jednostavno možete zatvoriti. A kao što ovdje vidite, možete dodijeliti i ocjene drugim učenicima bodovima od 0 do 10, jednostavno ocjenjujući nastup sa recimo s brojem bodova 7. Kada ste objavili svoj nastup na online ploči, možete pogledati i poslušati izvedbe drugih učenika, te ocijeniti najmanje 3 izvedbe dodjeljivanjem bodova od 0 do 10. I možete odgovoriti na ova pitanja za samo vrednovanje. Nadam se da vam se svidjelo nastupati u online okruženju i tako obilježiti prigodno dan škole. Lijepo vas pozdravljam do neke nove video lekcije.